mnogo puta mi se dogodilo da sam bez nekog posebnog razloga neraspoložen ne samo neraspoložen nego nekako bezvoljan umoran od života nekad osjećam prevelik neki teret jednu duhovnu klonulost. Nekad se osjećam tako osamljeno i neshvaćeno, a da nemam za to uopće razloga. Nema nikakve bolesti, niti nekih problema. Jednostavno, kako bi u nas rekli, ono, ustao na lijevu nogu. I onda u takvom stanju nekakve duhovne klonulosti susretnem neku osobu za koju znam da je ili jako bolesna, ili je prošla i prolazi kalvarije života, nepravde, u istinu ima mnoge probleme, ali ta osoba ima sjaj u očima, ima jedan optimizam, ima jednu jaku vjeru, nadu, puna je života. I tada se zapravo u tom susretu postidim. Postidim se i uvidim zapravo koliko sam nezahvalan, koliko ne osjećam Božiju blizinu, Božije darove koje su oko mene. Ovo sve govori kako Zadovoljstvo čovjekovo, kako se zadovoljstvo krije u srcu? Nije važno što imaš, nego je važno zapravo što osjećaš. Zato je jako važno moliti se Bogu da nam Bog otvori oči srca, oči duha, da u malim, običnim, svakodnevnim stvarima prepoznamo velike božije darove. I ovo evanđelje koje smo čuli je na neki način šokantno. Isus prolazi kroz mnoštvo ljudi i susreće carinika Mateja i poziva ga, hajde, pođi za mnom. A carinici su u ono vrijeme, gledano zemaljskim očima, dobro živjeli. Gulili su svoj židovski narod, tražeći od njih porez kako bi se dodvorili rimljanima. Imali su dosta materijalnih sredstava, novaca, ali su kod svoga naroda bili jako omraženi, smatrani su kao izdajnici, otpadnici i takav jedan carinik Matej na poziv Isusova aj pođi za mnom, on jednostavno ustaje i polazi za Isusom. To je čudo jer do sada niti su se oni poznavali, niti susretali. Mate jednostavno ostavlja svoj taj grešnički, carinički stol i sjeda za stol Isusov. Matej ostavlja te zemaljske sigurnosti i na neki način ide u jednu apsolutnu nesigurnost s tim nepoznatim čovjekom Isusom. Nameće se pitanje što je to bilo u Mateju? Što je to Mateja natjeralo da pođe za isusom možda mu je bilo dosta svega možda je osjećao da nema više što izgubiti jer je dosegnuo dno ljudske bijede i te patnje iznutra izgarao iz zagušljive carinarnice izlazi carinik matej i postaje sveti matej apostol, poslanik. U susretu s Isusom Matej konačno svaća da je taj život samo varka, besmisao koji ničemu ne vodi, samo se stvara još veća duhovna praznina, samo druge ljude upropašćuje, sebe unesrećuje, stoga polazi za Isusom, jer mu Isus daruje novi život. Čudnovati su putovi gospodnji. Kad Isus zove, tu postoje samo ili ostati u svojoj zagušljivosti ili prljavoj carinarnici ili postati Kristov. Trećeg puta nema. Isus kad bira između farizeja, tih čistunaca, naoči jako dobrih, pobožnih, poštenih ljudi i prljavih carinika i zagušljive carinarnice, Isus bira raskajana čovjeka, raskajana čovjeka koji je spoznao svoju bjedu. On bira čovjeka koji je spreman na promjenu života, živjeti bez boga znači upoznati bjedu svoga života poći za kristom i živjeti s bogom ne znači osloboditi se patnje i trpljenja nego upravo s bogom patnja, trpljenje, križ, bolesti, strahovi dobivaju svoj smisao jer Krist nas nije oslobodio toga, ali On daje smisao našoj patnji. I to je jako zanimljivo i utješno. Isusa ne zanima naša prošlost. Isusa zanima samo naša budućnost. Isus se ne obazire na naše grijehe nego Isus gleda kako da postanemo bolji, kako da postanemo sveti. Matej se u jednom susretu preporodio. Od najvećeg grešnika postaje svetac. On će i kasnije upravo svoj život dati za Krista. Ovo evanđelje nam ulijeva nadu. Ovdje vidimo da nisu baš iglene ušice tako uske. Svaki čovjek ima veliku mogućnost da se spasi. Osobito mi po krštenju smo postali djeca Božija. Imamo pripravljeno mjesto kod Boga. Samo se trebamo za svoga Boga opredijeliti. Jer Isus kaže, nisam došao radi zdravih, nego radi bolesnih. Došao sam radi onih koji su se izgubili u ovom zemaljskom svijetu. Došao sam da pokažem kojim putem ići. Došao sam da svaki čovjek ima život u izobilju da ga ima. Međutim, današnji čovjek, teško se odlučuje za krista teško se svi odlučujemo poći za isusom na papiru jesmo kršćani možda praktični vjernici idemo u crkvu primamo sakramente ali opet s druge strane kršćani čine takva djela koja ne pristaju ljudima, a kamoli djeci Božijoj. Zato netko reče, u današnjem svijetu imamo mnogo religioznih ljudi, ali premalo ljudi duha, ljudi koji osjećaju Božju blizinu, koji žive evanđeoski život. Kao da ne vjerujemo u moguće obraćenje mi često sudimo druge ljude zbog svojih postupaka ako je netko učinio nešto učinio je ali mi kao da bogu ne dajemo šansu da se čovjek može obratiti jednostavno prekrižimo čovjeka on za nas ne postoji ne dajemo mu mogućnost obraćanja. Ponekad sebe držimo kao one koji su u boljem položaju nego li drugi. Ne vjerujemo dovoljno u Isusa kao onoga koji može sve naše rane izliječiti. Kao da ne vjerujemo da Bog daje novi život. A zapravo, što je svetost? svetost nije da ne griješimo svetost je pasti i ustati i ustrajati u tom ustajanju jer svi griješimo braće i sestre evo ovo mjesto milosno mjesto međugorje ovo mjesto postade ispovjedaonica svijeta mnogi su upravo u međugorje došli kao carinik, matej, grešnik, ali odoše kao sveci. Dođoše skrvani od ljudske bijede i pokvarenosti, a u susretu s Bogom preporodiše se u odvažne ljude spremne na promjenu svoga života. Susret s Bogom mijenja čovjeka, Čovjek koji iskreno pristupa sakramentu pomirenja, taj se čovjek jednostavno mora mijenjati, mijenjati nabolje. U međugorskim ispovjedaonicama nema razlike između bogatih i siromašnih u materijalnom smislu, jer svi dolaze tražiti milost, dolaze praznih srdaca, a odlaze mnogi poput Mateja, kao oni koji su pronašli novu nadu novi život bog upravo u ispovjedaonici daje čovjeku novu šansu novi početak upravo se ovdje obestinjuju isusove riječi dođoh poradi bolesnih a ne zdravih slobodno možemo kazati što su god ispovjedaonice praznije, to su psihijatrije punije. I jedan poznati psihijatar, psiholog Jung je rekao, kaže ne znam iz svoje dugogodišnje prakse nijedan slučaj da je i jedan vjernik ozdravio duševne bolesti ako prije toga nije uredio svoj vjerski život bog čovjeka nikada ne osuđuje bog osuđuje grijeh u čovjeku zlo ali čovjeka nikada zato i mi nastojimo svoj život promijeniti grijeh zlo treba mrziti ali čovjeka ne grešnik čovjek koji ima u sebi zla, on je već dovoljno kažnjen tim zlom i zato njemu na svaki način treba pomoći. Braćo i sestre, ne zaboravimo da su ove riječi evanđelja upućene nama. I nas Isus zove, mene i tebe, poput Mateja, da pođemo za njim. I od nas Isus želi izgraditi svece, one ljude koji neće suditi, osuđivati, nego one ljude koji će živjeti istinski svoj život, nastojati proživjeti svaki trenutak svoga života u zahvaljivanju, jer danas jesmo, sutra nismo. Da bi se mogli odazvati tome pozivu, i da bi im mogli prepoznati taj Božiji poziv koji je upućen s nama, onda moramo se toliko toga odreći u svome životu, napraviti mjesto u svome srcu za Boga jer moje tijelo je hram Boži, u meni prebiva Bog. I upravo je i ova večera sveta misa najizvrsnija prilika da upoznamo Boga, da osluškujemo glas Boži u sebi, da se poput Mateja odazovemo na Boži poziv, da izliječimo svoju dušu od svih grijeha, nečistoća. Kada čovjek u sebi nema teškoga grijeha, zla, onda on postaje čisti, životni, sretniji, Apostol Matej u susretu s Isusom otkriva novi život. Novi život jer su mu svi grijesi zaboravljeni. I vjerujem da ste mnogi upravo ovdje u Međugorju doživjeli ljepotu Božije blizine u sakramentu pomirenja. Zato i moj odlazak na svetu misu treba biti moja istinska želja da budem bolji. Braćo i sestre, osobito evo, vi draga mladosti mladeži pred kojima stoji život pred kojima stoje mnogi putevi nastojite boga tražiti odazvati se na njegov glas nije dovoljno imati samo znanje znati što je zlo i što ne nego zla se trebamo čuvati ne smijemo dopustiti da grijeh ovlada mnome tko živi u grijehu, on ne može biti miran, sretan. Stoga sada, draga mladosti, dok ste mladi, tražite Boga, kristalizirajte, pročišćujte svoju savjest gdje Bog progovara. Savjest, glas Boži se jedino pročišćuje ako se Bogu obraćam. Stoga neka ne prođe dan da svome Bogu zahvališ, da prepustiš svoj život Bogu. Onaj tko traži sebe, taj će se i upoznati. Onaj tko želi živjeti mirno i sretno, neka živi po Božijim zapovjedima, vjerujući da će Isus Krist spasiti svakoga paloga čovjeka koji se njemu iskreno obraća. Ne bojimo se, braćo i sestre, pasti, ne bojimo se ni sagriješiti, jer ne možemo dublje pasti osim u naručje Božije da svi smo djeca božija amen hvaljen isus i marija